Voziti bicikl po pravilima ništa ne srušiti nije nimalo lak zadatak, no s više ili manje uspjeha svi su ga danas prošli. Na ovogodišnjem je natjecanju sudjelovalo 40-ak osnovnoškolaca. Po prvi su puta u teorijskom dijelu na testove odgovarali online, dok je poligon kao i uvijek za jedne bio zahtjevan, a za druge lagan i zabavan. Volim jako voziti bicikl i u stvari bilo mi je se malo teško priviknuti na bicikl koji smo dobili, ali poligon je lagan u stvari. Teško je tu osmicu napraviti. Inače, voziš bicikl? Da. Cilj je ovakvih akcija stjecanje znanja i vještina kako bi se djeca na što sigurniji način mogla biciklom kretati u suvremenom prometu. Naglasak je na prometnim i sigurnosnim pravilima. Ovo je prvenstveno namijenjeno za djecu, ali što se tiče biciklista, bez obzira na sve biciklističke staze koje imamo, oni su sigurno jedni od najugroženijih u prometu, a pogotovo ovi mali. Pa i ova akcija koja kreće od nekih školskih natjecanja, školskih poligona je namijenjena, evo, da djeca kad jednom izađu u promet, da ipak steknu neka znanja, obzirom da u redovnom školskom programu praktično je prometa jako malo. Po dva najbolja učenika i učenice s današnjeg natjecanja činit će ekipu Osječko-baranjske županije na državnom natjecanju koje će se krajem svibnja održati u Slavonskom Brodu.